manje će biti bezbožna i više milosti na budućnost koja dolazi. Želio bih da posle ove večeri svako od vas ponese sa sobom osjećanje oluje koja prolazi. Poruka u stihovima koji su nastavljeni na otpadu papira, na komadićima kartona iz malinove štamparije, poruka je ljudskoj svijesti, onoj malinove iske savjesnosti koja bi morala da nas učini manje protivrečnim i bar onoliko hrabrijim koliko je dovoljno da razlučimo vrijednosti od nevrijednosti, da prepoznamo misaoni nektar u moru, misaoni uzaludnosti. Proarte za umjetnost. Za opranu i rafiniranu umjetnost. Otpor je bezvojnosti kiča, otpor postupcima narodnih tribuna, slovenjenih govornika i slavljenih govornika, otpor vođama naroda koji su u dokolici ljulja i ne vidi da je jednakost i jedinstvo na ovom prostoru postao ne mit, nego prljava obezglavljena stvarnost i san koji nas sve jednako podružuje. Ne želim da se ova noć završi sa ustavljenim stereotipom svakodnevne retorike, himne političkim, himne kulturnim, ode mračnim kuloarima, ode javno pisanje istine u časopisu, u dnevnom listu, u davnom dnevnom. Ne želim kraj. Želim da ovo večer koje je najmanje moje i najmanje mojih prijatelja, koji su čuli zvuk, posjetili ritam i koji su uvijek ovečeri sliku našeg umornog bitisanja, želim da ga posjetim vama kao ljepotu bešminke, kao zadovoljstvo otpora. Poklinjam vam zadovoljstvo otpora, proarte za umjetnost. Otpora onima koji su i pored svoje moći manji sretni od vas, koji možete, vas koji slušate srcem. Otpora onim koji među vama u strahu sobstvenog lica ogledalu stvarnost traže mogućnost koju treba razbiti, koju treba kupiti, koju treba usmijeniti ka bezobličnosti. Vrijede li jalovi govori, jesu li ravni besjedi? Da li je njihova pjesma dorasla vašoj nemuštoj pjesmi i nevidljivoj slici koju traže nikada? Proarte za umjetnost slobode, govora slikanja, hodanja po kiši, za umjetnost razgovora među nama, za umjetnost gledanja mosta koji postoji, a koji ne smijemo slušati na izgubljenoj rijeci. Osim osjećanja beskrajne topline zbog vas koji ste ovdje večeras, koji su moji prijatelji, otići ću iz ove sale sa osjećanjem krivice što u moru razuma ne postoje riječi koje mogu biti dostojne procesa nezaustavljivosti onoga što je već krenulo, procesa za umjetnost koji je ritam otpora složio moj gost i moj domaćin, glumac, recitator Mirko Miro Nikolić. U predstavi ja, Luka Vukalović, vojvoda Hercegovački, koji ima jugoslovensku nagradu za scenski govor, ovogodišnji učesnik Zemunskog festivala Modernog drame i pantomime, moj prijatelj Uroš Pojičinović, koji je svojim čarobnim zvukom gitare prevalio nemali put, Vlan Todorča, Dragana Radvojević ritmom, Vico Dardić govorom i Sava Perović slikom osvijetli su za vas koji su ovdje umjetnost pomjeranja ka savršenijem, umjetnost koja je energija svjetlosti koja će doći. Ko su moji prijatelji koji vam ovu noć sad kršu doživljaj, prijatelji koji nas ne dužan, što više riječi, reći će, iako su to već kazala njihova dijela, naš domaćin Miro Nikolić. Hvala vam prijatelji i do susjeta na sceni koja se zove Sloboda bez nadmurena pogleda, ili scena slobodnog stvaranja. Odmrlo je bilo, spokoj svoj s njima, na miru bih ispio čašu za nju. Nadmeni pogled prati me svo vrijeme u poemskom hramu, trijezan je pijan, počinje nebrojeno gašenje. Bezvremenom obliku, ko zna otkad živi.